Mjesec decembar, reći će mnogi, sa sobom nosi posebnu prazničnu atmosferu. U ovom mjesecu obilježava se katolički Božić i Nova godina. Poneseni euforijom, konzumerizmom, blještavilom i čestom uzrečicom ili mišlju da nema ništa loše ako Bošnjaci okite jelku u svojim domovima, muslimani često i ukrašavaju jelku i u tome ne vide ništa protivno vjeri koju slijede. Upravo zato, smatra ulema, mnogi se kriju iza islama, kojeg suštinski ne slijede, ne praktikuju i ne žive islam. Tu se ne radi ni o kršćanskim praznicima, dakle to nisu ni kršćanski praznici, jer izučavajući upravo tu temu vidjet ćemo da i kićenje jelke koje je u posljednje vrijeme rasprostranjeno među muslimanima ili ljudima koji nose muslimanska imena, Bošnjacima koji se deklariraju kao Bošnjaci, dakle, ne znaju da se zapravo radi tu o paganskom jednom običaju, jednom paganskom prazniku, gdje je i prije dolaska kršćanstva na ovo područje pagani koji su živjeli, dakle, i Iliri, i Rimljani, i sve te vojske koje su prodefilovale ovim našim Balkanom, su donosile zeleno drvo, obično je to bila jelka ili bor, u toku zime, kao svjedočanstvo života kada sve zamre. Dakle, jedna vrsta svjedočanstva života kada sve zamre, kada je zima, kada je hladno, kada opadne lišće sa listopadnog drveća. I kitili bi tu jelku, stavljali darove kao jedan vid poklona svojim božanstvima. Prema riječima teologa Bašića, radi se o čistoj računici i sve se svodi na profit koji je posljedica konzumerizma. U posljednje vrijeme imamo neke običaje koji se i medijski naturaju nama, Bošnjacima, muslimanima, govoreći da su to međunarodni praznici, reklamirajući na sve moguće načine kako bi povećali zapravo profit. Dakle, tu se radi samo o profitu. Šta je posljedica svega toga? Dakle, to su pijanke, to su nedola bludničenje, problemi smrti na putu usred saobraćajnih nesreća koje su posljedica pijenja alkohola. U ostalom, muslimani kojima je Allah dželešanuhu na preko 360 mjesta u Kur'anu Kerimu kazao: o vi koji imate pamet i koji razmišljate, šta bi trebali imati sa jednom noću koju nazivaju luda noć ili najluđa noć? Bošnjačka tradicija sa ovih prostora duboko je isprepletena sa islamom koji je na području Balkana i Bosne i Hercegovine stoljećima ukorijenjen. Nažalost, danas Bošnjaci vrlo često žive i rade protivno kuranskim i islamskim načelima. Mnogi pokušavaju da muslimane utope u svoje običaje, govoreći kako su ti običaji međunarodni praznici. Na kraju samo možemo navesti poslanikov hadis koji bi trebali razumjeti svi: ko oponaša neki narod, on je od njih.